Luka Burilović bit će predsjednik Hrvatske gospodarske komore i u mandatnom razdoblju od 2018. do 2022. godine. Tako je odlučila Skupština Hrvatske gospodarske komore na svojoj 7. sjednici. Skupštinu Hrvatske gospodarske komore čine 93 člana, a s obzirom na to da je aktualni predsjednik komore nakon glasovanja imao 80 glasova, pobijedio je u prvom krugu. Kandidat Marin Lovrović osvojio je 7 glasova, dok je Davor Poljak dobio 2 glasa. Jedan listić bio je nevažeći, dok 3 člana Skupštine nisu pristupila glasovanju. Luka Burilović došao je na čelno mjesto komore 1. travnja 2014. godine, napustivši mjesto predsjednika uprave Sladorane Županja. U svojem se obraćanju osvrnuo i na mandat koji je na isteku. Ovom pobjedom i ovim povjerenjem koji ste mi dali, vi ste u biti potvrdili da smo na dobrom putu sve ono što smo radili ove 4 godine. Još jednom, što je rekao i predsjedavajući, mogu potvrditi, a to treba na kraju krajeva potvrditi i javnost. Ova institucija se vratila na mjesto koje je pripada. Ovo je institucija koja ove godine slavi 166 godina tradicije. Ovo je institucija koja je proživjela 6 država. I ovo je institucija pred kojom je svjetla budućnost. Dakle, ja ono što mogu potvrditi i što mogu obećati da ćemo i dalje raditi transparentno, čistih ruku kao što smo to činili i danas i do danas, da ćemo još više raditi na jačanju ugleda ove institucije i jačanju i provođenju svih onih usluga koje činimo za naše gospodarstvenike, da budemo još bolji, još kvalitetniji servis hrvatskom gospodarstvu. Novi stari predsjednik najavio je kako u narednom razdoblju fokus Hrvatske gospodarske komore mora biti privlačenje stranih investicija i apsorpcija sredstava iz europskih fondova, te kako će nastaviti poticati sve reforme u državi i biti potpora institucijama, posebno misleći na reforme pravosuđa, javne uprave i obrazovanja.